Uživajte u rubrici Blagdani s Podravkom. Dragi gledatelji, sretan Uskrs i dobrodošli u Blagdane s Podravkom. Vjerujem da je vaš blagdanski stol danas bio prepun prigodnih delicija. Stoga ću vam predložiti dva recepta i dati nekoliko savjeta kako iskoristiti hranu koju ste danas tradicionalno pripremili u većim količinama. Za prvi od njih, blagdansku salatu, vam je potrebno zelene mahune, rajčica, rolana šunka, crne masline, kukuruz šećerac, sol, mladi luk, feta sir, zelena salata, ekstra djevičansko maslinovo ulje i limunov sok. Za početak ću u blago postoljenu kipuću vodu staviti zamrznute zelene mahune. Nakon što voda ponovo zavrije, mahune ćemo kuhati još 8 minuta. To ću vrijeme iskoristiti da narežem sve sastojke potrebne za blagdansku salatu. Šunku ću narezati na štapiće. Narežite onako kako se vama najviše sviđa i kako će vam najljepše izgledati na tanjuru. Mladi luk ću narezati na kolutiće, a rajčicu na ploške. Mahune sam odcijedila i ohladila i sad ću složiti blagdansku salatu. Kuhane mahune kad odcijedite, isperite ih pod mlazom hladne vode jer će vam na taj način zadržati prekrasnu zelenu boju. Sad ću dodati malo kukuruza šećerca, koji će ujedno i razveseliti svojom lijepom žutom bojom ovu salatu. Dodat ću mahune. Nekoliko kockica feta sira. Dodat ću nekoliko crnih maslina. Salata je složena. Pripremit ću predjev. Ekstra djevičansko maslinovo ulje uliću u zdjelicu. Dodati 3 žlice limunovog soka. On će dodatno osvježiti ovu salatu i dodati još malo vitamina C. Lagano promiješam. I pripremljenim preljevom preliću salatu. Blagdanska salata je gotova, sad ću pripremiti uskrsna jaja punjena hrenom. Za to nam je potrebno jaja, hren, svježi krem sir, sol, papar, rolana šunka i malo vlasca za ukrašavanje. Na tanjur sam složila nekoliko ploški šunke i sad ću pripremiti punjena jaja. Kuhana jaja ogulila sam. Za nadjev mi trebaju samo žumanjci. Stoga ću iz prerezanih jaja izvaditi žumanjke. Žumanjcima ću dodati hren. Sir. I izmiješati u jednoličnu smjesu. Evo ga, sve sam dobro izmiješala. Dodat ću vlasac. I ga dodajem na kraju. Samo malo izmiješati. I smjesa je spremna za punjenje. Voće, povrće i začine nastojimo uvijek što manje sjeckati i dodavati na kraju, jer sa svim rezanjem, sjeckanjem također se gubi dio vitamina. Dakle, nije samo kuhanje to kojim ubijamo i uništavamo naše vitamine i minerale.
Sjeckanje, rezanje, dodir metalnog noža je također. I još malo vlasta za kraj i naša jela su spremna za serviranje. Dragi gledatelji, lijep pozdrav iz Podravkine kuhinje i dobar tek! Uživali ste u rubrici Blagdani s Podravkom.